Veliki pozdrav dragi moji. Prošlo je par tjedana kako se nismo vidjeli tu na ovom kanalu. Naravno, družili smo se na društvenim mrežama Facebooku i Instagramu. Ali ljeto kao ljeto, mislim da je svima ono najburniji dio godine. Imala sam malu pauzu sa snimanjima i htjela sam upravo da nam to bude sljedeća tema, pošto nam je sutra prvi dan jeseni. Iako sam ja evo još u ovim šarenim proljetnim bojama. U biti na drugoj strani ovaj planete, tamo dolje je prvi dan proljeća, al tako. Tako da valjda sam na njihovim vibracijama. Uglavnom kreće nam jesen, ljeto je iza nas i u biti me ta tranzicija iz jednogodišnjeg doba u sljedeće inspirirala da popričamo kako smo promjenjiva bića, kako mijenjamo svoj ritam života, ne živimo uvijek jednakim tempom i kako to je sasvim prirodno, ali da ono što je bitno je u biti biti svjestan ritma kojeg živimo i ritma koji nam odgovara za naš život. Odnosno da osluškujemo svoje tijelo, svoje osjećanja, da vidimo da li ritam u kojem živimo nam je taman po volji ili je prespor ili je prebrz, tako da znamo adekvatno ga prilagoditi. Meni je konkretno ljeto uvijek najburniji dio godine, s tim da ljeto računam tamo od poslije Uskrsa u biti, jer muž i ja, već znate, bavimo se proizvodnjom i veleprodajom suvenira, tako da je nama u biti poslovno najaktivnije od 4. mjeseca do evo sad recimo. Sad polako ne ide zatišje što se tiče obale Jadranskog mora. Ali prije nego što sam se bavila ovim poslom, mislim, znate i sami, ljudi koji rade, oni preko ljeta imaju godišnje, znači fokusiraju se na taj godišnji odmor 2-3 tjedna, planiraju putovanja, planiraju posjete dragim ljudima koji nisu stigli ili imali priliku obići kroz godinu. Studenti, znači oni koji su položili ispite, oni imaju high life do 9. mjeseca, 10. Uglavnom, više manje svi ljeto proživljavaju puno aktivnije nego zimu, zato jer i dan duže traje. Znam po svojoj djeci, znači kako svane sunce, tako oni svanu iz kreveta. Nema šanse ono da ostanu spavati duže, navečer je dan kraći, 9:30. Jednostavno nas priroda tjera da budemo aktivniji, da provodimo više vremena vani. I ja sama po sebi osjećam da čim dođe toplo vrijeme, imam milion ideja, imam ono listu koja nema kraja od stvari koje želim napraviti sad odmah i ono samo mi nadolazi još više inspiracije, još više ideja i sad želim ovo, sad želim ono, bilo na poslovnom planu, na privatnom planu, obiteljskom planu, u kući, jednostavno ono, totalno sam sva aktivna i naravno da se na kraju negdje mora osjetiti posljedica toga. Jer preko zime smo onako uljuljkani svi, mirniji smo, mirnije provodimo dane. Jednostavno je sve onako blaže za naša osjetila, bi ja rekla. I boje nisu tako intenzivne, i ljudi nisu tako glasni i hiperaktivni. Jednostavno je sve nekako mirnije. I čak kad bi me pitali koje je moje omiljeno godišnje doba, vjerojatno bi na prvo odgovorila ljeto, zato jer je ono ljeto. Ali mislim da mi se u biti više sviđa ideja ljeta nego što zaista mi ljeto paše. Jer vrućine nisu vrućine da je kao lijepo, toplo, ugodno, nego znate i sami na ovim prostorima stvarno pakao. Znači kad je vruće je pakao i nekako mi više paše taj zimski režim,
mom organizmu. Znači, ne toliko mom karakteru koliko mom organizmu više paše zimski režim. Zato jer tada kao da, ne kao da, nego u biti kada dođe zima, odnosno jesen, jesen je idealan prijelaz iz tog užurbanog ljeta, znači ono dan po dan naslagano, uljuljkava, podsjeća da možemo se sad polako smiriti, da više ne moramo biti hiperaktivni, da se polako vraćamo u dnevne rutine, škola, posao, vrtić, već čime god se bavimo. I smatram da to veliki odmor za um. Zato jer um voli rutinu, um voli sve što može pretpostaviti, što može napraviti ono logični slijed, plan, organizaciju. Znači ono, teška analitika i organizacija, umu to paše, naravno. I zato jesen kad krenu školske i vrtićke obaveze, vjerujem da velika većina roditelja ono odahne, zato jer napokon ne mora svaki dan izmišljati ono šta će sad odjednom raditi tolike sate s djecom kad ne idu u vrtić ili u školu. Godišnji odmori. Svi ljudi kad se vrate sa godišnjeg odmora tvrde kako im treba godišnji od godišnjeg. Zašto? Zato jer je to šok u biti na organizam. Na godišnjem se ne ponašamo prirodno, ne ponašamo se onako kako se ponašamo svakodnevno, nego dođemo na godišnji i onda je to ono high life, ne u smislu da ono morate izlaziti danonoćno, ali jednostavno je tijelo nenaviknuto na sljedećih 2 ili 3 tjedna koji mu se spremaju. Jede se uglavnom u isto vrijeme, što se ne događa kada radimo preko godine, bar pretpostavljam da većina ne. Puno više se konzumira, znači, i hrane i pića, puno više imamo aktivnosti, puno smo više u kontaktu s ljudima. Jednostavno, često se promijeni mjesto gdje se boravi. Znači, to je baš puno faktora koji su različiti od onog uobičajenog stanja u kojem se nalazimo kroz godinu. I naravno da to sve ostavi posljedicu, jer je um, ono, njemu je ludnica, ne zna šta bi. Gotovo ako idete na novo mjesto, sve je izazov, napuštate svoju komfor zonu, ne može pretpostaviti ni s kim ćete se vidjeti, ni kad ćete ići tu i tu, ni kad ćete posjetiti neko novo mjesto, kad ćete se vratiti, tako dalje. Zato ciklusi koji jesu, godišnji, trebamo ih znati cijeniti i trebamo u biti što češće se podsjetiti da budemo zaista prisutni u sadašnjem trenutku i da budemo svjesni da ako smo si dozvolili drukčiji tempo od uobičajenog i to nam je prijalo, znači imali smo brži tempo zato jer smo bili inspirirani, nadahnuti, jednostavno uzbuđeni, željeli smo više stvari u tom periodu. Tada si trebamo dopustiti da jednako tako i prilagodimo tijelo na novu rutinu, da ga kroz mirni tempo odmorimo, da mu pružimo potrebnu relaksaciju, te da poslije takvih uzbudljivih razdoblja ne padnemo u neku emocionalnu prazninu, da ne kažem depresiju, jer mnogi ljudi znaju poslije godišnjih biti poprilično turobni i depresivni. Jer su sad tih par tjedana živjeli život u kojem su u biti svaki dan gledali da ga iskoriste maksimalno. To je ono što ljudi rade kad su na godišnjem, kao sad imam toliko i toliko slobodnih dana, znači od jutra do mraka želim napraviti sve što cijelu godinu sam govorio da hoću, a nisam. I ono, nema stajanja do zadnjeg dana. I onda obično taj zadnji dan prije nego što se vrate na posao, onak si misle, Bože dragi, zašto nisam par dana uzeo
da se zaista odmorim, da se zaista odmorim, a ne da pokušam nadoknaditi sve neostvareno cijele godine u tom godišnjem. Što isto dovodi do zaključka da trebamo biti svjesni toga, osvijestiti to u svom umu, osvijestiti svoje želje i one stvari koje nas čine sretnima, te ih raspodijeliti kroz godinu. Znači, ne ostavljati za to ljeto ili za taj godišnji ono sve naše snove. Neka to bude podsjetnik da snove možemo ostvarivati svakodnevno. Ne znači da moramo kompletan neki ono master plan ostvariti u jednom jedinom danu, ali svaki dan možete napraviti mali korak koji će vas približiti vašem konačnom cilju. Jer i svaki taj mali korak će vam pridonijeti sreću i zadovoljstvo kroz ovaj radni dio godine. Također, ljudi koji rade sezonu, pogotovo ugostitelji, njima sigurno nije bio godišnji preko ljeta, dapače, oni su 3 mjeseca radili bez slobodnog dana. Opet ista stvar. Znači, tijelo se nalazilo u nenaviknutom stanju, 3 mjeseca u biti se samo prebacilo na radni mod i radiš, radiš, radiš i super ti je i muzika je i puno ljudi je i turisti i sunce i more i bazeni, kokteli, već šta god. Znači, sve je super zabavno, ali kad dođe kraj onda, znam iz iskustva, nastane praznina. Nastane jedna praznina i onda se misliš, ono, Bože, kak je dosadan život nakon toga. Kao, sad je sve premirno, ne, kako šta da sad radim. Znači, ne treba past u zamku toga, treba se osvijestiti da nam je tijelo određeni period bilo ono visoko, visoko pod adrenalinom, pod mješavinom raznih iskustava, događaja i osjećanja, te da mu zaista sad potreban taj prelazni period u kojem ćemo se polagano vraćati u onaj svoj prirodni tempo, u onaj mirni mod, baš kako to i jesen radi. Znači, ok, dobro, možda nije primjer, sad su ove jeseni počele biti divlje, ono kao bude 40 stupnjeva, na sljedeći dan 15. Ali u pravilu jesen i proljeće bi trebali biti prelazna razdoblja u kojem ono, 3 dana je sunce pa 2 dana kiša, pa onda opet malo sunce pa je kiša. Ono, kao da nas ne prebaci odmah iz pete u prvu, nego ide polako. Da sami zajedno sa prirodom, zato jer i mi jesmo i dio prirode, da zajedno sa prirodom da usporimo, da se fokusiramo na sebe, da iskoristimo završetak jednog perioda da iskoristimo kao iskustvo koje nas je sigurno promijenilo, jer nakon jednog iskustva ne ostanemo nepromijenjeni. Znači, ili smo napredovali ili smo nazadovali, ne možemo ostati na istom. Znači, možemo iskoristiti da analiziramo kako smo iskoristili taj period, s tim da ne vraćati se u prošlost, a pritom razmišljati o pogreškama u smjeru grižnje savjesti ili predbacivanja sebi ili joj Isuse, ovo sam mogao bolje ili tako nešto, nego biti prisutan u sadašnjem trenutku, svjesno se vratiti u određenu točku iz prošlog perioda, razmisliti koji su uzroci i posljedice određenog događaja s kojim smo ili zadovoljni ili nezadovoljni, znači da znamo izvući poantu iz tog prošlog događaja i ono što nam služi primijeniti u novom nadolazećem periodu. Eto, s obzirom da nam kreće jesen, um voli vezati odluke uz vrijeme prije svega, kao kad god planiramo nešto prvo na vrijeme, kad ćeš početi, kad ćeš završiti, koliko će trajati, tako dalje. Tako sad imamo priliku, znači, otpočeti jednu novu sezonu, jednu po meni barem mirniju sezonu. Ponovno se vraćamo sebi, ponovno se, ja bih rekla, više povlačimo u svoje domove, nismo toliko raštrkani posvuda.
Opet kreće sezona svadbi, znači druženja, obitelj, prijatelji. Kažem, nekako se sve ponovno skuplja, no preko ljeta se svi razbježe. Svi su udaljeni, s kim god se čuješ, joj, nisam tu, nisam tamo, vraćam se tad, nema me do tad i tad. U jesen su svi negdje tu, svi se ponovno čuju, sve je polakše i ne treba to doživjeti kao udarac, kao teško stanje u kojem se osjećamo izdeprimirano jer je sve bilo high, a sad je sve odjednom low. Jednostavno treba one stvari koje volimo svakodnevno primjenjivati i priušćivati si. I tako jednostavno napraviti novi plan, novu to do listu ili kako ju već zovete, staviti nove ciljeve na vision board, uzeti novi rokovnik za predstojeće razdoblje i početi zapisivati nove misli, nove ideje, nove ciljeve i samim time omogućiti si novu, različitu, još bolju budućnost nego koja vam je bila do sada. Želim vam lijep i ugodan dolazak jeseni, bez obzira na vrijeme. Želim da se vi osjećate lijepo, sretno i ugodno. Zadajte si neki cilj, nešto što vas veseli, da jednostavno kroz ovu jesen to ispunite i da na zimu možemo porazgovarati ponovno o novom ciklusu želja, vizija i ciljeva. Šaljem vam veliki pozdrav, uživajte! Thank you.